Pod sloganom Moje pjesme, moji snovi u Odžaku je održan koncert Cevdaha posvećen velikanu Mehi Puziću. Uz mnoštvo izvođača i brojnu publiku, Odžak se tako prisjetio svog sugrađanina koji je Cevdahom zabavljao sve stanovnike naše zemlje, ali i šire. 24. lipnja 1937. godine u Odžaku je rođen Meho Puzić, poznati izvođač Cevdalinki. Kroz svoju karijeru posvetio je svom gradu i nekoliko pjesama, a stanovnici Odžaka i danas ga pamte. Koncert sjećanja na ovog velikana pokazatelj je da se njegove pjesme i danas rado slušaju. Kad se kaže Meho Puzić, svi znaju o kome se radi, tako da je općina Odžak ponosna što ima takvih ljudi i mi se nadamo da će kako u prošlosti, tako i u budućnosti takvih ljudi iz naše općine biti što više. Kroz svoju promociju bosanske sevdalinke zadužio je i Bosnu i Hercegovinu, a i samu našu općinu Odžak. S tim u vezi ovaj događaj ima veliki značaj za naše građane. Oni koji su ga osobno poznavali u Mehi imaju samo riječi hvale. Poznavatelji ove vrste glazbe smatraju da je on bio jedan od najboljih interpretatora. Mehu Puzića treba pamtiti kao jednog od najboljih interpretatora narodne muzike, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego na širim ovdašnjim prostorima, kao jednog od najuspješnijih, najpopularnijih. Ovaj koncert sjećanja pokazatelj je da Odžak nikada neće zaboraviti svog Mehu, niti hitove koje je pjevao. A hitova Mehe Puzića je uistinu puno. Ovakvi ljudi, ali i bosanska sevdalinka, zasigurno su baština koju se treba dobro čuvati u našoj zemlji.